Vukovarske i Trpimirove, gdje će zajedno sa tenkom činiti umjetničku instalaciju. Ona će pak biti svečano otkrivena sutra u 21 sat, a u sklopu obilježavanja Dana osječkih branitelja. Instalacija će biti postavljena točno 20 godina nakon što je na Istovom raskrižju tenk Jugoslavenske narodne armije zgazio crvenog fiću, a upravo ta slika obišla je cijeli svijet i jedan je od prepoznatljivih simbola Domovinskog rata. No ovoga puta tenk neće uništiti fiću, već je na postavljenoj instalaciji fićo gaziti tenk, a ideja je bila na taj način simbolično pokazati hrvatsku pobjedu nad srpskim agresorom. Inače, vlasnik Fića, koji je prije 20 godina pokušao zaustaviti tenk, Branko Breškić, u međuvremenu je preminuo, a njegova djeca sutra će otkriti spomen obilježje. U povodu obilježavanja Dana osječkih branitelja, a u čast svih onih koji su sudjelovali u obrani grada, sutra će se točno u podne u Osijeku uključiti sirene znakom prestanka opasnosti. Dan osječkih branitelja nastavit će se i utorak prigodnim cjelodnevnim programom na lijevoj obali Drave kod katakombi. U 19 sati bit će otvorenje preimenovane šetnice hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata, u 20:30 sati koncert prljavo kazalište Jure Stublića i filma, dok će u ponoć započeti after party uz DJ-a Tipsa.